Upozorit ću te samo jednom. Pripremi se. Svijet krije geografske rekorde mnogo ekstremnije nego što zamišljaš. A kada dođeš do posljednjih na ovom popisu, točno ćeš razumjeti zašto sam ti ovo rekao od početka. Počnimo od broja 35. Najhladnije naseljeno mjesto na planetu. Na istočnom krajnjem dijelu Sibira, unutar Republike 35. Najhladnije naseljeno mjesto na planetu. Na istočnom krajnjem dijelu Sibira, unutar Republike Saha u Rusiji, postoji malo selo po imenu Ojmjakon, smatrano najhladnijim stalno naseljenim mjestom na svijetu. Godine 1933. tamo je zabilježena temperatura od minus 67,7 stupnjeva Celzija. Brojka toliko ekstremna da se živin stupac na mnogim termometrima prestaje pomjerati. Iznenađujuće je da, unatoč tim brutalnim uvjetima, oko 500 ljudi i dalje živi tamo tijekom cijele godine, podnoseći zime u kojima automobili moraju biti upaljeni satima da se motor ne bi smrznuo. Svaki dan u Ojmjakonu izaziva svaku klimatsku logiku. Vodovodne cijevi ne mogu se zakopati ispod zemlje jer tlo ostaje trajno smrznuto, pa mnoge kuće ovise o vanjskim WC-ima. Svježa hrana gotovo da ne postoji tijekom zime, pa tradicionalna prehrana uključuje smrznuto meso sobova ili ribu koja se jede doslovno smrznuta, kao da je led. Čak i jednostavne aktivnosti, poput korištenja mobilnog telefona na otvorenom, mogu biti komplicirane. Baterija može umrijeti u roku od nekoliko minuta zbog ekstremne hladnoće. 34. Najizoliraniji otok na planetu. Usred Južnog Atlantskog oceana, više od 2400 km od najbližeg kontinenta, nalazi se Tristan da Cunha, smatran najudaljenijim naseljenim arhipelagom na svijetu. Pripada Ujedinjenom kraljevstvu, ali je toliko daleko od bilo kojeg velikog grada da stanovništvo, koje broji oko 250 ljudi, može primiti brodove samo nekoliko puta godišnje iz Južne Afrike. Ne postoji zračna luka, a putovanje brodom može trajati približno tjedan dana, ovisno o uvjetima oceana. Glavno naselje, nazvano Edinburgh of the Seven Seas, izgrađeno je podno aktivnog vulkana koji dominira cijelim otokom. Godine 1961. taj je vulkan eruptirao i prisilio na evakuaciju cijelog stanovništva prema Engleskoj. Zanimljivo je da su se, nakon nekog vremena u Ujedinjenom kraljevstvu, mnogi stanovnici dobrovoljno vratili na otok kad je vulkanska aktivnost prestala. Unatoč životu na jednom od najizoliranijih mjesta na planetu, zajednica održava organiziran život sa školom, bolnicom, lokalnom poljoprivredom i izrazito povezanom društvenom strukturom. 33. Najviše plovno jezero na svijetu, u Andama, između Bolivije i Perua, nalazi se jezero Titicaca, najviše plovno jezero na svijetu. Njegova je površina oko 3812 metara nadmorske visine. Na takvoj nadmorskoj visini zrak je toliko rijedak da mnogi posjetitelji pate od sorohea ili visinske bolesti. Unatoč tome jezero pokriva ogromnu površinu i stoljećima su ga koristile autohtone zajednice za prijevoz u plovilima napravljenim od totore, lokalne vodene biljke. Jedna od najiznenađujućih osobina Titicace su plutajući otoci Uros, izgrađeni u potpunosti od slojeva isprepletene totore. Ove umjetne platforme mogu se lagano pomicati na vjetru i moraju se stalno obnavljati kako se ne bi raspale. Neki od tih otoka su naseljeni generacijama, a na njima postoje kuće, škole i čak male promatračnice napravljene od istog biljnog materijala. Živjeti tamo znači doslovno naseljavati plutajuću površinu usred jednog od najviših jezera na svijetu. 32. Najsušnije mjesto na zemlji. Na sjeveru Čilea, unutar Atakame, postoji zona poznata kao Yungay, smatrana najsušim mjestom na planetu, gdje su provedena znanstvena mjerenja. Tijekom cijelih desetljeća, neki meteorološki instrumenti zabilježili su 0 mm kiše, što je gotovo nemoguće u većini ekosustava svijeta. Suša je toliko ekstremna da tlo sadrži razine soli i minerala, slične onima koje se nalaze na površini Marsa. Zbog tih uvjeta, područje je postalo prirodni laboratorij za znanstvenike koji proučavaju mogućnost života na drugim planetima. Neki su eksperimenti pokazali da određeni mikroorganizmi mogu preživjeti zakopani ispod površine tla, zaštićeni od ekstremne sunčeve radijacije. Osim toga, čista i suha atmosfera čini sjever Čilea jednim od najboljih mjesta na svijetu za astronomske observatorije, što objašnjava zašto su mnogi od najsuvremenijih teleskopa planeta instalirani u ovom području.
31. Najkraća granica na svijetu. Usred Pirineja nalazi se jedna od najčudnijih i najsitnijih granica na planetu. Nalazi se između Francuske i Španjolske, točnije između malog španjolskog sela Os de Chivis i francuskog sela Ljivija. Ali prava zanimljivost događa se na otoku Fazana, smještenom u rijeci Bidasoa. Taj mali otok dugačak je samo nekoliko stotina metara i smatra se najmanjim kondominijem na svijetu, kojim zajednički upravljaju obje države. Nevjerojatno je da suverenitet otoka automatski mijenja svake 6 mjeseci. Od veljače do srpnja administrativno pripada Španjolskoj, a od kolovoza do siječnja prelazi u ruke Francuske. Taj se dogovor održava od 17. stoljeća kao rezultat povijesnih ugovora između obje nacije. Otok nije stalno naseljen, ali ostaje jedinstveni diplomatski simbol, jedino teritorij na planetu koji službeno mijenja državu 2 puta godišnje bez ratova ili sukoba. Prije nego nastavimo, pobrini se da se pretplatiš i ostaviš like kako bi nastavio otkrivati čudnu i nevjerojatnu geografiju našeg planeta. 30. Najviša zgrada ikada izgrađena u povijesnom gradu. U srcu Dubaja uzdiže se Burj Khalifa, najviša neboder izgrađena na ljudski način, dosežući visinu od 828 metara. Za usporedbu, njegov vrh je toliko visok da se s gornjih katova može vidjeti zalazak sunca nekoliko minuta kasnije nego s baze zgrade. Na vedrim danima vidik se može protezati i do više od 90 km preko pustinje i Perzijskog zaljeva. Izgradnja je zahtijevala iznimne inženjerske inovacije. Zgrada sadrži više od 160 stambenih katova i koristi sustav dizajna nazvan Y-Jozgra, koji joj omogućuje da izdrži jake pustinske vjetrove. Čak je i beton morao biti izljevan tijekom noći, kako bi se izbjeglo da ekstremna dnevna vrućina utječe na njegovu čvrstoću. Danas Burj Khalifa nije samo simbol Dubaija, već i dokaz koliko moderna urbana inženjerija može postići. 29. Zemlja s najopasnijom cestom na svijetu. U Boliviji je postojala cesta koja je desetljećima bila poznata kao put smrti, službeno nazvana Yungas cesta. Ovaj put povezuje grad La Paz s amazonskom regijom Yungas i vijuga kroz Ande na više od 4600 metara nadmorske visine na nekim dijelovima. Cesta je toliko uska da je u određenim zavojima tek jedan automobil mogao proći, s liticama dubljim od 600 metara koje su se izravno spuštale prema prašumi. Godinama su vozači morali trubiti prije svakog oštrog zavoja kako bi upozorili vozila koja dolaze iz suprotnog smjera. Osim toga, za razliku od većine zemalja, na toj se cesti vozilo lijevom stranom kako bi vozač bolje vidio rub litice pri susretu s drugim vozilom. Iako sada postoji nova, sigurnija cesta, stari put i dalje je poznat među biciklistima i pustolovima koji njime spuštaju njegove opasne zavoje kao jednu od najekstremnijih ruta na planetu. 28. grad, izgrađen unutar ogromne stijene. Na jugu Jordana nalazi se Petra, jedan od najimpresivnijih arheoloških gradova na svijetu. Izvanredno za ovo mjesto jest to što veći dio njegovih građevina nije izgrađen kamen na kamen, nego je isklesan izravno u stijene pješčanika prije više od 2000 godina od strane naroda Nabatejaca. Najpoznatiji spomenik, poznat kao Al-Hazneh ili Blago, izgleda kao monumentalni pročelje isklesano s gotovo nemogućom preciznošću na vertikalnom stijenskom zidu. Petra je ostala skrivena većem dijelu svijeta stoljećima, dok je nije 1812. godine ponovno otkrio švicarski istraživač Johann Ludwig Burckhardt. Grad se nalazi na kraju uskog kanjona zvanog Sik, koji djeluje kao prirodni koridor duži od kilometra. Izlaskom iz kanjona posjetitelji iznenada nailaze na monumentalno pročelje Blaga osvjetljeno pustinskim suncem. Prizor koji je pretvorio Petru u jedan od najikoničnijih povijesnih krajolika na planetu. 27. Riječna koja mijenja boje poput duge. U Kolumbiji postoji rijeka toliko neobična da je mnogi nazivaju najljepšom rijekom na svijetu. To je Caño Cristales, smješten u planinama Sierra de la Macarena.
Tijekom nekoliko mjeseci u godini, posebno između lipnja i studenog, dno rijeke prekriva vodena biljka nazvana Macarenia clavigera, koja pod utjecajem sunčeve svjetlosti proizvodi intenzivne boje u rasponu od sjajno crvene preko žute, zelene i plave. Rezultat je impresivan vizualni fenomen. Rijeka izgleda poput pravog tekućeg duge, kako vijuga između drevnih kamenih formacija, starijih od milijardu godina. Zanimljivo je da se ovaj spektakl događa samo kada se kombiniraju vrlo specifični uvjeti razine vode, temperature i sunčeve svjetlosti. Ako je rijeka previše puna ili presuha, boje potpuno nestaju, što čini fenomen privremenim i još nevjerojatnijim. 26. Najviša planina od svoje stvarne baze. Kad se govori o najvišoj planini na svijetu, gotovo svi pomisle na Mount Everest, no ako se mjeri od njene stvarne baze do vrha, rekord drži sasvim druga planina, Mauna Kea na Havajima. Iako se iznad razine mora uzdiže samo oko 4200 metara, veći dio planine je potopljen ispod Pacifičkog oceana. Mjereno od morskog dna do vrha, Mauna Kea dostiže približno 10.200 metara visine, nadmašujući čak i Everest za više od 1000 metara. Na njenom vrhu nalaze se neki od najnaprednijih astronomskih observatorija na svijetu, jer ekstremna visina i čist oceanistički zrak pružaju idealne uvjete za promatranje svemira. Zapanjujuće je da, dok znanstvenici proučavaju galaksije s njenog vrha, baza planine ostaje skrivena tisućama metara ispod oceana. 25. zračna luka gdje avioni slijeću iznad plaže. Na karipskom otoku St. Martin postoji jedna od najiznenađujućih zračnih luka na planetu, međunarodna zračna luka Princess Juliana. Ono što ju čini izvanrednom jest činjenica da pista počinje odmah iza male plaže, zvane Maho Beach, što prisiljava avione da slijeću na nevjerojatno niskoj visini iznad glava kupača prije nego što dotaknu zemlju. Pri nekim slijetanjem ogromni komercijalni avioni prolaze samo 20 ili 30 metara iznad tla, dok turisti promatraju s pijeska. Spektakl je postao toliko poznat da se plaža pretvorila u međunarodnu turističku atrakciju. Međutim, može biti i opasno. Kad avioni polječu, snažan mlaz zraka iz motora može baciti pijesak, predmete, pa čak i ljude nekoliko metara unatrag. Usprkos upozorenjima i sigurnosnim znakovima, mnogi posjetitelji drže se ograde zračne luke kako bi doživjeli silu uzlijetanja, čineći to mjesto jedinstvenom kombinacijom geografije, zrakoplovstva i adrenalina. 24. Zemlja u kojoj sunce ne zalazi više od 2 mjeseca. Na sjevernom kraju Norveške, unutar arhipelaga Svalbard, postoji prirodni fenomen poznat kao ponoćno sunce. Otprilike od kraja travnja do kraja kolovoza, sunce nikada potpuno ne nestaje s horizonta. To znači da nebo ostaje osvijetljeno 24 sata dnevno više od 2 mjeseca zaredom, čak i u ponoć. Glavni grad arhipelaga Longyearbyen živi pod tim kontinuiranim svjetlom tijekom arktičkog ljeta. Za mnoge posjetitelje zbunjujuće je pokušavati zaspati kada sunce i dalje sja na nebu u 3 sata ujutro. Zimi je situacija suprotna. Nekoliko mjeseci sunce uopće ne izlazi, uranjajući regiju u dugu polarnu noć. Ova ekstremna izmjena svjetla i tame čini Svalbard jednim od najneobičnijih naseljenih mjesta na planetu. 23. Najviši vodopad na svijetu. U srcu nacionalnog parka Canaima u Venezueli nalazi se El Salto Angel, najviši vodopad na zemlji. Voda pada s ukupne visine od oko 979 metara, što znači da je više od 15 puta viši od poznatih Niagara vodopada. Vodopad se spušta s vrha Tepuji, ogromne kamene visoravni s okomitim zidovima koji izgledaju kao da izviru izravno iz amazonske džungle. Zbog velike visine voda ne uvijek doseže tlo kao kontinuirani tok. Tijekom mnogih dijelova godine, osobito za sušnih sezona, dio vode se rasprši u obliku maglice prije nego što dotakne dno doline. Mjesto je toliko udaljeno da mu se može pristupiti samo malim avionom ili dugim putovanjem kanuom rijekama kroz džunglu, što gledanje ovog vodopada čini pravom geografskom ekspedicijom.
22. grad, sagrađen na najvećoj visini na svijetu. U peruanskim Andama postoji grad koji izaziva granice urbanog života na visini, La Rinconada. Smješten više od 5100 metara nadmorske visine, smatra se najvišim stalnim naseljem na planetu. Nalazi se blizu glečera u regiji Puno i brzo je rastao zbog zlatne rudarstva u obližnjim planinama. Život na toj visini znači suočavanje s izrazito rijetkim kisikom. Mnogi ljudi koji dolaze iz drugih područja pate od jakog vrtoglavice ili ozbiljnog visinskog oboljenja. Uz to, temperature mogu pasti ispod nule veći dio godine, a životni uvjeti su teški zbog nedostatka moderne infrastrukture. Unatoč tome, tisuće rudara nastavljaju živjeti tamo, privučeni mogućnošću da pronađu zlato u jednom od najsurovijih urbanih okoliša na svijetu. 21. najveća pustinja na svijetu, koja nije pješčana. Kad većina ljudi pomisli na pustinje, zamišlja ogromne pješčane dine poput Sahare. Međutim, najveća pustinja na planetu nije u Africi, već u Antarktici. Ovaj zaleđeni kontinent smatra se pustinjom, jer prima vrlo malo oborina godišnje, na nekim mjestima čak manje od Sahare. U određenim područjima unutrašnjosti Antarktike gotovo da ne pada snijeg tijekom godina, stvarajući izrazito suhu i hladnu krajinu. Zrak je toliko suh da se snijeg može izravno ispariti u paru bez prethodnog otapanja. Osim toga, kontinent je dom najvećeg glečera na svijetu, glečera Lambert, koji se proteže stotinama kilometara. Unatoč izgledu beskonačnog zaleđenog oceana, Antarktika je tehnički najveća pustinja na zemlji. 20. najdublje mjesto svih oceana. U zapadnom Pacifiku nalazi se Marijanska brazda, najdublja poznata točka u oceanima Zemlje. Unutar tog ogromnog podvodnog ponora nalazi se područje zvano Challenger Deep, gdje dubina doseže oko 11.000 metara. Da se Mount Everest smjesti u taj ponor, njegov vrh još uvijek bi bio više od 2000 metara ispod vode. Tlak na toj dubini je toliko ekstreman da nadmašuje 1000 puta tlak zraka na razini mora. Dugo se vjerovalo da nijedan živi organizam ne može preživjeti tamo, ali nedavne ekspedicije otkrile su nevjerojatna bića, uključujući ribe i mikroorganizme prilagođene tim ekstremnim uvjetima. Čak su pronađeni i tragovi ljudskog zagađenja u obliku mikroplastike, što pokazuje do koje mjere su ljudske aktivnosti dosegle i najudaljenije dijelove planeta. 19. najstarija šuma na planetu. U bijelim planinama Kalifornije, Sjedinjene Američke Države, raste stablo koje prkosi vremenu, dugovječna borova ili bristlecone bor. Neki primjerci ove vrste stariji su od 4800 godina, što znači da su živjeli mnogo prije nego što su piramide u Egiptu izgrađene. Najpoznatije stablo, poznato kao Metuzalem, jedan je od najstarijih živih organizama na planetu. Ova stabla opstaju u izrazito teškim uvjetima, s siromašnim tlima, jakim vjetrovima i malo oborina. Paradoksalno, ti su strogi uvjeti pomogli očuvati njihovu dugovječnost, jer spor rast čini drvo nevjerojatno otpornim na bolesti i štetočine. Mnogi od tih uvijenih i vjetrom pohabanih stabala još uvijek su živi nakon tisućljeća, čineći ovu šumu pravom prirodnom kapsulom vremena. 18. zemlja s najviše aktivnih vulkana. Indonezija se nalazi na takozvanom vatrenom pojasu Pacifika, zoni gdje se susreće nekoliko tektonskih ploča. Kao rezultat, Zemlja ima oko 130 aktivnih vulkana, više nego bilo koje drugo mjesto na planetu. Jedan od najpoznatijih je Mount Merapi, koji se nalazi blizu grada Yogyakarte, smatran jednim od najaktivnijih i najopasnijih vulkana na svijetu. Erupcije Merapija ponavljale su se tijekom povijesti, izbacujući vruće oblake plina i pepela koji se mogu brzo spuštati niz padine. Unatoč ovom stalnom riziku, milijuni ljudi žive u okolnim područjima zbog toga što su vulkanska tla izrazito plodna za poljoprivredu. Ova suživot opasnog geološkog područja i ljudskog života čini Indoneziju jednim od najfascinantnijih vulkanskih mjesta na svijetu. 17. jezero koje može okameniti životinje. U Tanzaniji, blizu granice s Kenijom, postoji jezero toliko neobično da izgleda kao iz bajke, jezero Natron. Njegova voda ima izuzetno visoku koncentraciju natrijevog karbonata i drugih alkalnih minerala, što podiže njegov pH do razina sličnih korozivnim kemikalijama. Kad životinje poput ptica ili šišmiša padnu u jezero, njihova tijela mogu se neobično sačuvati.
Minerali u vodi pokrivaju leševe i očvrsnu ih, stvarajući figure koje izgledaju kao prave kamene skulpture. Unatoč tim ekstremnim uvjetima, jezero je glavno mjesto razmnožavanja milijuna malih plamenaca koji se hrane mikroorganizmima prilagođenim toj kemijski neprijateljskoj sredini. 16. Granica na kojoj se 3 zemlje susreću u jednoj točki. Na južnom dijelu Afrike postoji fascinantna geografska točka poznata kao kvadripunkt rijeke Zambezi. Dugo se vjerovalo da se 4 države dodiruju točno na istom mjestu. Zambija, Namibija, Botswana i Zimbabve. Međutim, kasnija geografska istraživanja pokazala su da zapravo postoje 2 granice vrlo blizu jedna drugoj, odvojene svega nekoliko stotina metara. To znači da Zambija i Botswana dijele najkraću međunarodnu granicu na svijetu, dugotrajno oko 150 metara. Ovaj mali granični segment omogućio je izgradnju mosta Kazungula, otvorenog 2021. godine, koji povezuje obje zemlje prelazeći rijeku Zambezi. To je jedno od najzanimljivijih mjesta na planetu s geografskog i političkog stajališta. 15. Mjesto gdje ocean ima podvodni slap. U Indijskom oceanu, blizu otoka Mauriciusa, postoji vizualni fenomen toliko čudan da izgleda nemoguće. Golemi slap pod vodom. Ovaj se efekt promatra ispred jugozapadne obale otoka, posebno blizu poluotoka Le Morne Brabant, gdje s visine izgleda kao da se morsko dno otvara, a voda pada u duboku jamu poput morskog vodopada. Međutim, ono što se zapravo događa jest spektakularna podvodna geografska iluzija. U tom području kontinentalna nizina Mauriciusa naglo završava i strmo se spušta tisućama metara u dubinu oceana. Morski tokovi odnose pijesak i jasne sedimentne čestice iz plitke lagune prema toj rubnoj liniji, stvarajući optičku iluziju koja izgleda poput velikog vodopada koji pada u prazninu. Iz zrakoplova ili drona efekt je toliko realistično da stvara dojam da ocean biva usisan u golemi otvor, što ga čini jednim od najsurrealnijih morskih krajolika na svijetu. Osim toga, ovo područje označava jednu od najdramatičnijih granica između plitkih voda i dubokog oceana u regiji. Čistoća tropskih voda omogućuje jasnu vidljivost kretanja sedimenata, što dodatno pojačava vizualnu iluziju. Ovaj fenomen učinio je Mauricius vrlo proučavanim mjestom za geologe i oceanografe, jer pokazuje kako interakcija između morskih struja, podvodnog reljefa i sedimenata može stvoriti prizore koji se čine kao potpuni izazov prirodnim zakonima. 14. Najdublja ikada istražena špilja. U zapadnom Kavkazu, u državi Gruzija, nalazi se najdublja poznata špilja na planetu Veriovkina. Ulaz joj je smješten u udaljenom području visokih planina masiva Arabike, na više od 2000 metara nadmorske visine. Iz tog malog otvora u stijeni počinje ekstreman silazak koji dostiže otprilike 2220 metara dubine, čime je Veriovkina najsiromašnija prirodna špilja ikada istražena od strane ljudi. Istraživanje Veriovkine iznimno je opasan zadatak koji zahtijeva tjedne ekspedicije. Speleolozi se moraju spuštati kroz složenu mrežu vertikalnih okna, uskih prolaza i podvodnih galija, koristeći se uže, opremom za penjanje i specijaliziranim sustavima za preživljavanje u potpunoj tami. Na nekim mjestima špilja sadrži podzemne rijeke i unutarnje vodopade koji odjekuju u tami, dok se na drugim pronađu ogromne komore skrivene ispod kilometara stijene. Godine 2000, 18. međunarodna ekspedicija uspjela je doseći dosad najdublju točku. Tamo su pronašli djelomično potopljenu završnu komoru koja označava trenutno dno istraživanja. Ipak, mnogi geolozi smatraju da sustav špilja može biti još dublji, što znači da Veriovkina može skrivati potpuno nepoznate podzemne dijelove znanosti. 13. Mjesto gdje voda vrije bez vulkana. U dubokoj peruanskoj Amazoni, blizu grada Pucallpa, teče rijeka koja izgleda kao da prkosi svim geografskim pravilima. Šanaj Timpiška, poznata kao vrijeća rijeka. Na nekim dijelovima voda doseže temperature blizu 90 stupnjeva Celzija, dovoljno vruće da izazove teške opekline u nekoliko sekundi. Najzapanjujuće je što se ova rijeka ne nalazi u aktivnom vulkanskom području. Dugo su znanstvenici vjerovali da su lokalne priče o vreloj rijeci samo amazonske legende, međutim nedavna istraživanja potvrdila su da je fenomen stvaran. Voda se zagrijava zbog dubokih geotermalnih sustava, gdje se toplina iz unutrašnjosti zemlje filtrira kroz
geološke pukotine do površine. Na nekim mjestima rijeke mali životinje koje upadnu u vodu brzo umiru zbog ekstremne topline. Ipak to mjesto smatraju svetim lokalne autohtone zajednice koje ga vide kao duhovno mjesto povezano s drevnim amazonskim tradicijama. Šanaj Piška ostaje jedan od najrjeđih primjera intenzivne geotermalne aktivnosti daleko od bilo kakvog vulkana na svijetu. 12. Selo u kojem gotovo svi dijele isto prezime. Na jugu Vijetnama, unutar delte rijeke Mekong, postoji izvanredna demografska zanimljivost vezana uz prezime Nguyen. U cijeloj zemlji oko 40% stanovništva nosi to prezime, što ga čini jednim od najekstremnijih slučajeva koncentracije prezimena u svijetu. Međutim, u nekim selima delte omjer je još zapanjujući. U određenim ruralnim zajednicama gotovo svi stanovnici nose prezime Nguyen, pa je identifikacija osoba moguća samo korištenjem punih imena, nadimaka ili obiteljskih referenci. Ta koncentracija rezultat je kombinacije političke povijesti i kulturnih tradicija. Stoljećima, kad bi nove dinastije dolazile na vlast, mnogi su ljudi usvajali prezime vladarske obitelji kako bi pokazali odanost ili izbjegli političke progone. Posljednja velika carska dinastija u Vijetnamu bila je upravo dinastija Nguyen, koja je vladala do sredine 20. stoljeća. Kao rezultat, milijuni ljudi su s vremenom usvojili to prezime. Danas, ta geografska i kulturna specifičnost znači da u nekim vijetnamskim selima možete naići na škole, poslovnice i ulice gdje većina imena počinje upravo tako. 11. Jezero koje nestaje i ponovno se pojavljuje svake godine. U Sloveniji postoji jezero toliko čudno da nije uvijek prisutno. Riječ je o jezeru Cerknica, smještenom u krškoj regiji punoj špilja i podzemnih rijeka. Tijekom određenih dijelova godine, posebno u kišnim sezonama, jezero se puni i može doseći preko 30 četvornih kilometara površine, postajući najveće jezero u zemlji. Međutim, kada padaline opadnu, voda polako počinje nestajati kroz pukotine i prirodne tunele u vapnenačkom tlu. U roku od nekoliko tjedana jezero se gotovo potpuno isprazni, ostavljajući golemo polje prekriveno travom gdje je prije bila voda. Taj fenomen događa se jer je područje puno podzemnih kanala koji djeluju poput ogromnog prirodnog sustava za odvodnju. Tijekom mjeseci kada jezero nestaje, lokalni stanovnici čak koriste zemljište za poljoprivredu ili stočarstvo. Kada se vrati sezona kiša, krajolik se ponovno mijenja i jezero se pojavljuje kao da izranja iz ničega. Ovaj prirodni ciklus fascinirao je znanstvenike stoljećima i predstavlja jedan od najspektakularnijih primjera ponašanja krških krajolika na svijetu. Zapamtite pretplatiti se i ostaviti like da biste nastavili učiti nevjerojatne činjenice o svakom kutku našeg nevjerojatnog svijeta. 10. Mjesto gdje se čini da se dva oceana ne miješaju. Na krajnjem jugu Aljaske, blizu zaljeva Aljaske, događa se vizualni fenomen toliko čudan da izgleda kao da je ocean podijeljen na dva dijela. Iz zraka se mogu vidjeti ogromne mase vode s potpuno različitim bojama koje se susreću, ali odmah se ne miješaju. S jedne strane pojavljuje se duboka plava boja tipična za otvoreni ocean, dok se s druge proteže svjetlija i mutna masa puna sedimenta iz glečera. Linija koja dijeli obje boje može se protezati kilometrima i izgleda kao savršena granica nad morem. Objašnjenje leži u glečerskim rijekama koje se spuštaju s planina Aljaske i nose velike količine mineralnog praha poznatog kao glečersko brašno. Kad ove vode bogate sedimentima stignu do oceana, imaju različitu gustoću, temperaturu i slanost nego morska voda. Ta razlika uzrokuje da se obje mase privremeno drže odvojeno, stvarajući spektakularan kontrast vidljiv čak i sa satelita. S vremenom ih morske struje pomiješaju, ali tijekom tog kratkog perioda more izgleda doslovno podijeljeno na dvije boje. 9. Otok koji je nastao pred očima svijeta. Godine 1963. ribari koji su plovili ispred južne obale Islanda zapazili su nešto što se činilo nemogućim. Ogromni stup dima i pepela koji izlazi iz oceana. U stvari, prisustvovali su podvodnoj vulkanskoj erupciji, koja je stvarala novi otok iz temelja. Mjesecima su vulkanske eksplozije izbacivale lavu i pepeo, sve dok vulkanska stijena nije počela izvirati iznad površine Sjevernog Atlantika. Tako je nastao Surtsey, jedan od najmlađih
najmlađih otoka na planetu, erupcija je trajala gotovo 4 godine i bila je dokumentirana od strane znanstvenika širom svijeta. Kad je vulkanska aktivnost prestala, otok je postao jedinstvena prirodna laboratorija. Island je gotovo u potpunosti ograničio pristup kako bi istraživači mogli proučavati kako život kolonizira potpuno novo područje. S vremenom su počela stizati sjemena nošena vjetrom, insekti nošeni morskim strujama te morske ptice koje su gnjezdile na njegovim liticama, što je omogućilo promatranje korak po korak kako se ekosustav stvara od nule. 8. cesta koja izgleda kao da lebdi iznad oceana. U saveznoj državi Florida, u Sjedinjenim Američkim Državama, postoji autocesta koja prelazi more na stotinama kilometara. Poznata Overseas Highway, ova cesta povezuje grad Miami s otočjem Florida Keys, a završava u Key Westu, najjužnijoj točki kontinentalne američke teritorije. Tijekom puta vozači prelaze preko desetaka mostova koji povezuju male tropske otoke okružene tirkiznim vodama Meksičkog zaljeva. Najimpresivniji dio je 7 Mile Bridge, most dug više od 11 km, koji prelazi otvoreno more tijekom nekoliko minuta vožnje bez prestanka. Iz automobila se voda širi u svim smjerovima sve do horizonta, stvarajući osjećaj kao da vozite izravno nad oceanom. Ova cesta izgrađena je djelomično na trase stare željezničke pruge uništene razornim uraganom 1935. godine, a danas se smatra jednom od najimpresivnijih panoramskih ruta na svijetu. 7. Najbliža kopnena točka svemiru. Kada se govori o najbližem mjestu svemiru, većina ljudi odmah pomisli na Mount Everest. Međutim, ako se mjeri udaljenost od centra Zemlje, najbliža točka svemiru nije na Himalaji, već na vrhu vulkana Chimborazo u Ekvadoru. To je zato što naš planet nije savršena kugla, već je blago spljošten na polovima i izdužen na ekvatoru. Chimborazo se nalazi vrlo blizu ekvatorijalne linije, gdje je zemljina površina najdalja od centra planeta. Iako je njegova nadmorska visina manja nego kod Everesta, njegova geografska lokacija čini da njegov vrh stoji dalje prema svemiru. Iz tog razloga vrh ove ekvadorske planine tehnički je najbliža točka zemljine površine vanjskom svemiru. 6. Krater koji gori više od 50 godina. U pustinji Karakum u Turkmenistanu postoji ogromna rupa u zemlji koja izgleda kao iz apokaliptičnog filma. Poznata je kao vrata pakla. Krater promjera otprilike 70 metara koji neprekidno gori od 1971. godine. Noću plamenovi osvjetljavaju pustinju narančastim sjajem vidljivim s nekoliko kilometara udaljenosti. Krater je nastao kad su sovjetski inženjeri bušili tlo tražeći prirodni plin. Tijekom istraživanja, tlo se srušilo i otvorilo veliku šupljinu koja je počela emitirati velike količine metanskog plina. Kako bi spriječili širenje otrovnih plinova, odlučili su zapaliti krater misleći da će gorivo izgorjeti u nekoliko dana. Međutim, plin je nastavio curiti ispod zemlja desetljećima, održavajući vatru do danas. 5. najniža točka zemljine površine. Između Izraela, Jordana i zapadne obale nalazi se jedno od najekstremnijih mjesta na svijetu, Mrtvo more. Njegove obale nalaze se otprilike 430 metara ispod razine mora, što ga čini najnižom točkom zemljine površine koja nije prekrivena oceanom. Ova ogromna geološka depresija dio je Jordanske dolinske rasjedne zone. Jezero je poznato po vrlo visokoj koncentraciji soli, koja može biti i do 10 puta veća nego u oceanima. Zbog te izuzetne gustoće, ljudsko tijelo lako pluta na njegovim vodama bez potrebe za plivanjem. Ipak, ista ta slanost spriječava preživljavanje većine vodenih organizama, čime se objašnjava njegovo ime. U posljednjim desetljećima razina Mrtvog mora brzo je pala, uzrokujući pojavu tisuća velikih ponora na obalama. 4. grad okružen vulkanskim jezerima. U središtu Madagaskara nalazi se Ancirabe, grad smješten u drevnoj vulkanskoj regiji, punoj kratera nastalih erupcijama prije tisućama godina. Mnogi od tih kratera ispunili su se kišnicom i stvorili mala kružna jezera okružena strmim stijenama. Jedno od najpoznatijih je jezero Tritriva, poznato po tamnoj i dubokoj vodi. Dugo vremena lokalni stanovnici su vjerovali da ovo jezero nema dno zbog njegove gotovo crne boje i okomitih
vulkanskih zidova. Zapravo radi se o starom krateru koji se postupno napunio vodom. Regija oko Ancirabe ispresjecana je tim geološkim formacijama, stvarajući neobičan krajolik u kojem se savršeno okrugla jezera pojavljuju među zelenim brežuljcima. Treći, najduži planinski lanac na svijetu. Planinski lanac Anda je najdulji kopneni planinski lanac na svijetu, protežući se otprilike 7000 km duž zapadne obale Južne Amerike. Ova golema prirodna barijera prolazi kroz 7 zemalja: Venezuelu, Kolumbiju, Ekvador, Peru, Boliviju, Čile i Argentinu. Na mnogim dijelovima tvori prirodnu granicu između država i razdvaja potpuno različite ekosustave. Ande skrivaju neke od najekstremnijih krajolika na svijetu, uključujući aktivne vulkane, visoravni na više od 4000 metara nadmorske visine i ogromne planinske ledenjake. U određenim dijelovima planine su toliko strme da su stoljećima bile gotovo neprohodne. Osim toga, planinski lanac djeluje kao klimatska barijera koja izravno utječe na klimu cijelog južnoameričkog kontinenta. Drugo, mjesto gdje je gravitacija nešto manja. Gravitacija na Zemlji nije potpuno jednaka na svim dijelovima planeta. Jedna od točaka gdje je malo slabija nalazi se blizu planine Huascarán u Peru. Ovaj fenomen nastaje jer je planina smještena blizu ekvatora, gdje rotacija Zemlje stvara malu centrifugalnu silu koja minimalno smanjuje djelovanje gravitacije. Osim toga, Huascarán ima visinu veću od 6700 metara, što znači da je njegov vrh udaljeniji od centra Zemlje nego većina naseljenih mjesta na svijetu. Kombinacija tih faktora uzrokuje da predmeti tamo malo manje teže nego u drugim regijama. Iako je razlika vrlo mala i gotovo neprimjetna za ljudsko tijelo, to pokazuje kako geografija i oblik planeta mogu utjecati čak i na nešto tako temeljno kao gravitacija. Prvo, jedino mjesto gdje se susreću svi vremenski pojasevi. Usred Arktičkog oceana nalazi se Sjeverni pol, jedna od najneobičnijih geografskih točaka na svijetu. Tamo se sijeku svi meridijani Zemlje, što znači da tehnički svi vremenski pojasevi prolaze kroz istu točku. Drugim riječima, na Sjevernom polu bilo koje vrijeme moglo bi se smatrati ispravnim ovisno o smjeru gledanja. Za razliku od Južnog pola, koji se nalazi na kontinentu Antarktike, Sjeverni pol leži na plutajućem morskom ledu koji polako putuje morskim strujama. To znači da se točna točka na koju netko stavi nogu na Sjevernom polu može pomicati kilometrima tijekom vremena. Iz tog razloga, osim što je jedno od najudaljenijih mjesta na planetu, također je jedno od najzanimljivijih s geografskog stajališta. Nakon otkrivanja ovih 35 nevjerojatnih rekorda, recite nam, koji vas je najviše impresionirao i želite li podijeliti neki? Ostavljajte svoje odgovore u komentarima i vidjet ćemo koliko nas je odabralo isti geografski rekord. A kad već govorimo o odabiru, najbolje što možemo učiniti je pogledati video na ekranu, tako ćemo postati istinski stručnjaci za svjetsku geografiju. Ali prije nego što odete, ne zaboravite se pretplatiti i kliknuti sviđa mi se, kako bismo zajedno nastavili učiti. Vidimo se u videu!